U Zagrebu novi protesti školskog sindikata Preporod, nezadovoljnog vladinom uredbom o koeficijentima za plate. Smatraju da vlada uredbu može promijeniti, ali da zato nema dovoljno političke volje. Traže da se njihovi koeficijenti rada dovedu u pravedan odnos drugim zaposlenima u javnoj i državnoj službi. Inače, juče su ova i drugi sindikati prisustvovali potpisivanju novog kolektivnog ugovora s ministrom rada, kojim se, kako vlada tvrdi, uvodi red u njihova prava i naknade. Ja uopće ne razmišljam u tom pogledu, uopće ne preračunavam to u određene desetine ili stotine eura, razmišljam u jednostavno degradiranoj struci, o totalnom manjku digniteta, u činjenici da smo na dnu dna, u činjenici da se ovaj zakon nije mijenjao 22 godine, da će se vjerojatno opet mijenjati za 3 desetljeća i da smo ispod svih. Jednostavno, reforma nije ista za sve, jel? Apsolutno nije isto. Ako teta spremačica u školi ima koeficijent 1.05, a teta je spremačica koja radi isti posao u domu zdravlja, ima viši koeficijent, onda ne znam kako ovo možemo nazivati pravednom reformom za sve. Jer na kraju mi smo i sve obrazovali, sve koji sad sjede u saboru i bilo koje drugoj, znači, sferi društva. Oni prolaze obrazovanje i kad dođu u poziciju da se nama povećaju plaće, uvijek se to stavi negdje na kraj čekanja u redu i tako dalje. Marin Veršić prati proteste na Evropskom trgu. Marine, koliki koeficijent nudi vlada, a koliki traže sindikati? A u biti više koeficijenata u pitanju. Vlada nudi 2.01, a oni bi rado 2.35. Naravno, nije samo u pitanju nastavničko osoblje, nego također i nenastavničko osoblje, odnosno svi oni koji sudjeluju jednako u tom sustavu školstva, pa tako isto imaju i mnoge transparente gdje uspoređuje recimo koliko čistačica ima plaću u sustavu školstva, a koliko negdje drugdje u sustavu policije ili zdravstva. Upravo sa zdravstvom nastavnici i profesori se vole uspoređivati zbog toga što kažu da jednostavno ova nova ponuda vlade za njih nije jednaka. Želi biti jednaki svugdje sa svima, tako su bili poručili, a tvrdi Željko Stipić iz sindikata Preporoda da je školstvo vječito nekakav, kako se izrazio, fenjeraš, odnosno da njima uvijek najmanje novca nude. U ovom trenutku i prosvjednici su se preselili sa Europskog trga u Zagrebu, ići će na jedan defile ulicama da pređu preko glavnog zagrebačkog gradskog trga, a zatim će se vratiti ovdje na Europski trg. Vidjet ćemo onda koje su još njihove poruke. Marina, hvala ti na ovom izvještaju.